Republika Hrvatska osigurava sredstva za stipendiranje studenata pripadnika hrvatskog naroda izvan Republike Hrvatske. Svrha je unapređenje znanja i intelektualnog potencijala hrvatskih zajednica u inozemstvu. U Mostaru je potpisan ugovor za dodjelu stipendija sa 373 studenta sveučilišta. To je jedan od programa kojim se ispunjavaju opći ciljevi, program i svrha Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske, a odnosi se na odnose sa Hrvatima izvan Republike Hrvatske. Središnji državni ured Republike Hrvatske je središnje nadležno tijelo za taj program. Natječaj se provodi, kako sam rekao, 2011-2012. Do sada je ukupno dodijeljeno 2000 stipendija. Ukupan iznos koji je utrošen u tu svrhu je oko 12 milijuna kuna. U razdoblju 2011. do 2016. godine ukupno je dodijeljeno 1927 stipendija. Osim izvrsnosti, koja je temeljni kriterij za dodjelu stipendija, uvedeni su i dodatni kriteriji socijalno-materijalni. Stipendija, osim materijalne pomoći, studentima pruža i moralnu pomoć za razvoj samopouzdanja. Svi stipendisti Središnjeg ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske, sudjelujući u ovom programu, doprinose ispunjavanju i ostvarenju strateških ciljeva ureda. Posebno kada je riječ o zaštiti prava i interesa Hrvata izvan Republike Hrvatske i jačanja njihovih zajednica.